proizvode čudan zvuk. Slušaj. Čujem ga. Želim naći morsku zvijezdu. Ovoga puta u Mračnoj tajni Dora istražuje. Je li protagonist samo djevojčica koja se igra sa svojim majmunčićem? Ili je sredstvo zla u borbi protiv djetinjstva? Snimka koju ste vidjeli na početku se možda čini nevina i jednostavna. No ako ju usporimo i okrenemo za 180 stupnjeva te ju pustimo unazad, a nakon toga opet ubrzamo i pustimo od početka, čujemo nešto jako zanimljivo. Ovo proizvode čudan zvuk. Slušaj. Pobjedni od kuće. Hail Satan. Ovu tajnu nam je pokazao Mislav, koji se isto voli igrati sa svojim majmunčićem dok gleda Doru. Na međumrežnim forumima istraživača Dore je upoznao sada svojeg najboljeg prijatelja Roberta. Preko njega je saznao za tajnu dramsku pilot epizodu Dore istražuje. U toj epizodi se Dora posvađa s majkom te kreće u istraživanje obližnjeg parka i rekreativnih droga. Mama, donesi mi kekse! Donesi si sam! Idi u vraću, mate! Ubrzo ostane bez novca, te ju nastavljamo pratiti u njenim daljnjim avanturama. Ali zašto bi visoko pozicionirani ljudi Nickelodeona odbacili taj projekt i naredili pretvaranje serijala u animirani? Jedino logično objašnjenje je da su se bojali ne dosezanja publike na koju su ciljali. Očito su cijeli serijal napravili kako bi izvukli djecu iz roditeljskog doma i doveli ih do ralja neimaštine, prostitucije i isisa. Ako vam snimka s početka nije dovoljna, pogledajte i ostale dokaze. S Dorom putuje Čizma. Zašto bi se muški majmun zvao Čizma? Očito je jedini razlog sugeriranje djeci kako im ne treba ništa osim obuće kako bi pobjegli. I zašto baš majmun? Promoviranje međurasnih odnosa Nickelodeonu nije strano. Sjetimo se na primjer Spužve Boba. Ako pogledamo i zagonetke u crtiću, očito su prejednostavne. Ali zašto? Jednostavne zagonetke služe za stvaranje osjećaja neranjivosti i samostalnosti kod djece nakon što ih uspješno riješe. Ako volite svoju djecu, ako imate i dašak ljudskosti, uništite Doru! Idući puta u Mračnoj tajni. Promoviraju li štrumfovi život u sekti i je li štrumfeta njihova bludna fantazija? To je to. Hvala vam i do idućeg slušanja. Lajkajte, šerajte i subscribe-ate! I lajkajte nas na Fejsu!
Ovog puta u našoj dalji, Dora istražuje. Je li to sam ljubičica koja zigra sve moguće i nesredstvo zna borbi protiv jedinstva. Snimka koju se vidi na se može nije jednostavno. No, ako je usvojimo, jokrenemo sa 180 stupnjeva, te pustimo nazad, ako dobro pustimo početak, ćemo nešto jako osnovno. Ovog tajmuna kazao sam, koji se isto voli svojim mogućem, dobro da voli. Da ne želi voliti Dora je upoznao sa svojim najboljim prijatelja na Roberta. Preko njega je saznao tajnu, danas pilot i svoj istražu. To je svoj svoj snajper, te nećemo počinjeni budući baka, prijatelj Aha, jesi mi kekse. Ivan, mate! Ubrzo postaje zvonca, treba stavio pratiti njenih daljih planira. Ali zašto bi se postavljali ljudi godina, odlazi na projekt i naredili 20 alba mira? Jer je logično mišljenje, jer su se pojavili neprecizne koji koji možete se napravili kako bi istu djecu iz doma i broji mašine, prostitucije i isisa. Ako snimite četiri godina, pogledajte i ostale veze. Svorom tuđe čizma. Zašto bi se muški majmun sa čizma? Očito je jedini razlog svojene djeci, kako bi razmišljala se uopće kako bi pobjegli. I zašto baš majmun? Drugi ne znati, onda znati, ne znamo, sjedim se na primjer slučaju. Ako nam izgleda crtišu, počne se da jednostavno. Ali zašto? Jednostavno je može znati, počne znati, počne znati, i samo znati djece, znači kućno riješe. Ako volite svoju djecu, ako imate i naša ljudskost